Mi smo sazvali pres konferenciju zbog svih ovih događanja nemilih kojima smo svjedoci zadnjih dana. Mislim da ćemo se svi složiti da je ova vlada kompromitirana. Vlada u kojoj ministar, aktualni ministar, završi u pritvoru, u te afere upleteno više vladinih dužnosnika, saborskih zastupnika. Mislimo da ovakva vlada ne može s ovakvim teretima, ovakvim problemima, ovako inkriminiranim ljudima, ne može rješavati probleme građana i sve ono što tišti ljude u Hrvatskoj. I to je razlog zbog čega smo kao klub predali zahtjev za raspuštanje Sabora. Smatramo da je ono što je najpoštenije i jedino ispravno su prijevremeni izbori. I mi pozivamo i druge klubove da isto to naprave. A ako im bude trebao poticati,